80.000 eura sam htjela reći, cijeli stan. Kad ste kupili, ako smijem pitati? Još za vrijeme rata negdje, 91. 90. Tad je kvadrat, i to na Jarunu koji je jako skup, kvadrat je bio između 2.000 kuna i 2.500 maksimum, ali to su već bili super luksuzni stanovi. Moj punac je imao nekretninu, bili to 715 kvadrata, ja sam uspio ispregovarati s jednim investitorom i napravili smo zgradu. Zgrada ima baš ta 22 stana i dobro, ja sam uspio izlobirati da smo dobili treći kat, u biti 300 kvadrata, znači ja, supruga, šogorica, dedek, baka, hvala Bogu, sve smo to riješili. Ja sam imao pod navodnicima sreće, obzirom da sam bio u onoj vojsci i mi smo dobijali stan posle određenog broja godina, 3-4 godine, i u odnosu na bračno stanje, broj djece i tako dalje, i tako dalje. A inače sam od majke naslijedio stan, odnosno kuću smo naslijedili brat i ja. Tad je bilo još i relativno skupo, ali je relativno dostižno, moguće kupiti. A ovo danas nije više normalno što se dešava. Sa stanovima, sa cijenama tih nekretnina, sa cijenama općenito. Dosta su cijene otišle gore, mi živimo na Sveticama, znači ispod 2.500 do 3.000 eura nema kvadrat stana. Znači stan koji bi nama odgovarao, ne znam, recimo tipa 50 kvadrata ne bi išao ispod 150.000 eura. Danas rijetko vi možete naći da će mladi ostati, da imaju nekakvu nekretninu koju će se useliti. Ako su još roditelji živi, mora s njima živjeti, a to je opet problem. Ja sam svojoj majci rekao, ja s tobom živjeti neću, pa idem u podstanare, ali s tobom neću živjeti. Jer to je mir. Šta bi mlada osoba mogla napraviti da se ipak snađe za neku nekretninu? Ja mislim da ništa. Jedino onaj ko radi ima dobru plaću da digne kredit. Recimo, moja kćer je digla kredit koji može otplaćivati, jer ovo, recimo, stan uzeti u najam, to je bacanje novaca, ja mislim, danas. A vi niste morali dizati kredit kad ste kupovali na Svetici? Ne, nismo. Ne, imali smo neke svoje, prodali smo nešto i tako, pa smo zamjenjivali i tako. Ako on naslijedi od majke i oca ili bake, on je sretan. A sada je to preskupo i ja ne znam do kada će te cijene ići, do kada ćemo to ovati. Trebalo bi nešto veliko da se desi, da bi se to malo spuštalo i da bi se desilo nešto da ljudi, mladi, mogu sebi obezbijediti život u svojoj nekretnini.